odrasta sam troje braće i sestara ili više, da je socijalizirano, mi se družimo s djecom, izlazimo van, oni idu na to da u principu ono što gradonačelnik, odnosno što se on zalaže za te neke dječje vrtiće. Međutim, opet ponavljam, ja sam išla pročešljati taj proračun za sljedeću godinu gdje je predškolski odgoj djece. Oni planiraju otvoriti dva vrtića, ako se ne varam, to su dva vrtića koji će započeti raditi lokalni gradonačelnik Bandić. Tu je 105 mjesta i još dva zamjenska objekta, to je 75 mjesta, to je znači sve ukupno za sljedeću godinu 180 mjesta, a naše djece bi bilo u petom mjesecu 3.500 koje bi aplicirali za vrtić. Tako je, odvjetnički tim je spreman, ići ćemo odmah, pronto ćemo reagirati, ide se koliko se moguće prema višem upravnom sudu da se ocijeni zakonitost. Da. Cokaj. To ne skače, nisu ovim, da. Vaš malo. Ne, odvijek. Ne, ja isto. Jel valjda neće ukras Božić? Bože. A jel bi vi bili tužni da vama Tomašević ukrade Božić? A zašto? Zato što onda ne bi bilo poklona. Dobro, ali ti znaš? Zato što ne. Ne znaš? Ne bi bilo poklona? A jel bi, što mislite, jel bi bilo borova? Ne. Ne, jel da? Dobro. Onda evo ja ću sad ispričat priču. Evo budete poslušali pa ćemo onda se dogovoriti. Može? Znači Tomica je jedan stvor vrlo nezgodne naravi. Čangrizavi vođa čije srce skoro 5793 puta je premaleno. On je živio u jednoj pećini na rubu trešnjevačke šume sa svojim psom Buškom, Boškom koji je bio pun buha. Postojale su dvije stvari koje je Tomica najviše mrzio, a to su bili Božić i roditelji grada Zabrega. Stanovnici Zabrega su Tomicu izabrali za vođu grada dok je još bio neiskusan u bilo kakvom poslu, ali su mu nekako vjerovali. Znali su da je na pragu 40. i mislili su da će ipak misliti na obitelji jer im je i sam to obećao dok se borio za mjesto vođe. Stanovnici Zabrega su se uvijek veselili Božiću. Njihov grad je bio puno puta nagrađen za najljepši božićni grad. Ali to sada, nažalost, više nije tako. Tomica je u svojoj šumi mogao čuti glasno božićno veselje svojih susjeda i njihove djece. Ali znate šta, djeco, to mu je posebno išlo na živce. I to zbog toga što on smatra da je njihov smijeh lažan, a i dječjih pjesmica, jer konstantno rade buku. Jednoga dana pojavila se u Zabregu predivna djevojka Iva, koja poželi učiniti dobro djelo i uspije nekako ući u trešnjevačku šumu i nagovoriti Tomicu da se pojavi na trgu Zabrega i upali svijeću na Manduševcu.
Neki stanovnici prepoznali su ga i ukazali su mu na njegove pogreške. Pitali su ga ima li koje dobro djelo da je učinio od kada je na tronu grada. Tomicu je to pitanje jako naljutilo. Vratio se u svoju pećinu i dogovorio se sa Boškom na njegovom jeziku vau vau kako će s roditeljima s troje i više djece i njihovim kućnim ljubimcima ukrasti Božić i sve poklone. Samim početkom prosinca Tomica i Boško su pod okriljem noći ušetali u grad i ukrali sve što je imalo veze sa Božićem. Na primjer, ukrali su jaslice, a stavili neke čudne čovječuljke sa velikim zubima i nazvali ih orošar. A za djecu su tu i tamo stavili po jednog medeka. Kada su se stanovnici Zabrega jedno jutro probudili, shvatili su da im je Tomica sve ukrao. Bili su tužni, ali su ipak proslavili Božić u krugu svojih obitelji i prijatelja. Iva, kada je saznala što se dogodilo, dugo je uvjeravala Tomicu da treba postupiti ispravno i da skupi hrabrosti i izađe van iz pećine. I obavijesti roditelje i njihovu djecu kako je pogriješio i prekršio svoje obećanje te da se to više nikada neće ponoviti. Objasnila mu je da je Božić vrijeme mira, ljubavi i darivanja i da se svi moramo držati svojih obećanja i da moramo biti odgovorni za sebe i druge. Tomica je jedno vrijeme ostao sam u tišini sa svojim Boškom u njihovoj pećini. Odjednom je Boško počeo glasno lajati i vukao je Tomicu za nogavicu. Začula se glasna pjesma. Pomalo sramežljivo, Tomica je digao svoga Boška u narječje i tada se dogodilo pravo čudo. Njegovo je srce naraslo za 5973 puta. Tomica je postao jako dobar i topao čovjek. Boško je odmah okupan i nije više imao niti jednu buku. Te su zajedno otišli na Tomičin posao, a tamo su ih dočekali veseli roditelji i njihova djeca. Bilo je puno beba kojima se Tomica nekako posebno veselio. Skupa su se vratili na mjesto Trešnjevačke šume kako bi uzeli svoje poklone, a tamo su bili vilenjak Luka i dobre vile Danijela i Ivana. Vile su brižno čuvale i pazile na 20.000 djece, a Luka je dijelio poklone, dok su Tomica i roditelji zajedno postavljali jaslice, kitili sljemenske jelke i pjevali svi u isti glas božićne pjesme. Čića Mića, gotova je priča! Nažalost, iluzija! E sad mene zanima...